Jokanović, Mijatović, pokrije Jarni. To će biti poklon za Ladića. Goran Juric. Udar. Fino primanje, fantastično primanje Šukera. Da ima sada Šukera, Bokšić mi će to rađu. Bokšić, to je šansa, Bokšić. I gol! Alan Bokšić! 1-0 vodi Hrvatska u 20. minuti. Šuker, Bokšić, Bokšić je zabio. Bravo, Boka! 1-0. Koliko je to dobro, koliko se lakše više. 1-0, Bokšić. Sada gledajmo. Uživajmo, još jednom, Bokšić se vratio u reprezentaciju nakon dugog odsustva. Baš ga briga ko se nije igrao, nije važno koliko ko igra, koliko ko ne igra u ovakvoj utakmici. Kako veselje, kako slavlje ovdje u Maksimiru i pogledajmo još jednom kako je Šuker. Kao da igraju skupa stalno, Bokšić sa vrata kraja, a dugo nisu igrali zajedno od praktično dvije godine od Kira, kako će se razumjeli, to moraju biti dva majstora i dva vele, vele majstora da se to ovako odigra, da ne zaleđa, da se utrži pravo vremeno i da se zabije. Idemo sada još jednom pogledati, jer lopta je u autu, taj zgoditak Alena Bokšića. Kajlovića, ovo je situacija kada Siniša Mihajlović zna i nabaciti, ali i opaliti prema vratima. Dakle, treba biti spreman na jedno i drugo rješenje. Prije bih rekao da se radi o nabacivanju. I pogodak, 1-1. Mijatović, 1-1, to su ti opasni udarci Siniše Mihajlovića koji padaju točno na glavu onomu koji ulijeće u taj prostor i to je vrlo brzo izjednačenje već u 26. minuti. To je vrlo teško se obraniti od toga. Iz velike blizine Ladića se tu nema što kriviti. 1-1, evo dva gola u 6 minuta 20. 1-0 Bokšić, 26. 1-1 Mijatović. Nije bilo, sam već ga pratio u stopu, ne veći mu prostor da se okrenete. Opet ona neugodna situacija. Odakle, Mihajlović ubacuje one svoje lopte koje su tako krivudave da ih je teško pratiti. Svi su znači sada koncentrirani i to je i Ladić obranio, nije obranio. I još jednom je loptu mreži, još jednom na isti način potpuno. To je Dejan Stanković sada. To je Dejan Stanković. Dva identična pogotka, 30. Druga minuta. Pogledajte kako je to utrčava, Stanković je iza obrane, prošlo je Ladiću ispod ruku ta lopta, izmigoljila se i završila u mreži. Jedino je sada pitanje kad bi vidjeli onaj kut, da li je pravovremeno utrčao Dejan Stanković ili je možda već bio u zaleđu u trenutku kada je primoljko kroz ruke ispod Ladićeva tijela prošla u mrežu. Će manje. Gdje se na drugu stranu, tamo do Tudora. Šuker je tu kod dvojice, samo sada Bokšić na lijevoj strani. Bokšić. I pogodaj! Konačno se izvukao Starica, ono se pronašao. Ono mi je trebalo više od svega dati gol odmah na početku. Starić 2-2, 47 minuta. Kako je dobro došao, kako je dobro se to odmah izdalo. 2-2, bravo. Mario, zlatni Mario, super Mario, kako ga je dao, ne da je puno, ali daje vrijedne. Evo ga, ali Bokšić mu je nabacio, savršeno nabacivanje, uvijek da će izgaći dvojice. Nema
Bravo, Šuker je to donio do Bokšića, Bokšić ubacio točno gdje treba, točno gdje treba. Evo još jednom, uživajmo, 2-2 je, 2-2, 40.